Tko je to? Spreman sam otvoriti. Bok, evo novca. Izvolite vašu narudžbu. O, kakva teška kutija. Što je naručila? Pa, da vidimo. Aha, evo svega što trebam da napravim krevet iz snova. Vau, kakav veliki komad drva. Stavimo ga na pod. Što ima? Što ona smjera? Oh, potpuno je pala u kutiju. Čovječe, odlično. Moja ograda. Kakva ogromna. Annie? Skoro gotova. I naravno, malo. Ups, to je bilo bolno. Dakle, maknimo kutiju. Smeta. Što sada radi? Radnica Marija na posao. Tako ćemo staviti i ovako. Lijepo. Ispada dobro. Bit će vrlo lijepo. Da, rođeni sam graditelj. Krevet na kat. Oduvijek sam sanjao o takvoj stvari. Vau, njezin krevet je puno bolji od mog. Dobra ideja. Sad ću učiniti još bolje. Kupio sam ga, sada ga postavimo. Sad pričekaj dostavu. Evo je. Kej, dečki, ovo je za vas. Donesite to ovamo. Gotovo, gospođice, idemo. Vau, kakva ljepotica. Da. Krevet je postavljen. Malo više ljepote. Super. I dodajmo neka svjetla. Uzmemo slike da kuća bude još ugodnija. A sada upalimo ih. Da, baš je fora. Wow, obriši slinu, susjede. Tko sada ima najcool krevet? Oh, boli! A što susjed radi tamo? Molim te, ne šuljaj se. Što bi smislio? Ideja? Uzet ću rekvizite odsvud. Na primjer, ove zavjese su jako dobre. I ovaj stolnjak će također dobro doći. Iako nemam puno novca, ali imam maštu. Odlično, izgleda ništa lošije od Jenniferinog. Jao! Mary, zašto bacaš alat ovdje? Odakle ti ove fora zavjese? Vau! Sada će stolnjak doći na red. Wow, napravilo je odličnu viseću ležaljku. Tako je udobna. Hej, susjeda, što ima? To je prilično dosadno. Ideja. Naručit ću nešto fora. Marija će biti ljubomorna. Da, već trčim. Dobar dan, gospođice. Vaša narudžba. Osim toga, ovdje je viši, brži ovdje i Naravno, ovdje. gospođice. Zadržite napojnicu. Hvala. Doviđenja. Čekam vas sve na svojoj zabavi. Bok, cure, pogledajte moju cool kuću. Vau, predivno je, Jennifer. Super je ugodno ovdje. Imamo privatnu zabavu. Nemoj nikoga puštati unutra. Dakle, vrijeme je da se počnemo zabavljati. Oh, mislim da imam odličnu ideju. Idemo na posao. Dakle, stolnjak, sad posuđe. I moji dobri, vjerni prijatelji. Što radi moj susjed? Pojačajmo glazbu. Što je to za zvuk? Kako je to za tebe, Mary? Pa, to je to, susjed. Vrijeme je za ozbiljne mjere, osiguranje. Želim se žaliti na glasne zvukove u svojoj sobi. To je za mene. Dobar dan. Koji je problem? Dođi sa mnom,
Pokazat ću ti sve. Evo ih, prekršitelji reda. Sad ćemo shvatiti što se događa. Hej, tko si ti? Ima pritužbi na vas, Gospođice, mislim da znam kako riješiti ovaj problem. Pričekajte. O, valjda sam spreman zatvoriti oči. Zbogom, gospođice. Hej, što je ovo? Još jedna ideja. Što imam? Hladni, svjetleći globus. A sada ćemo napraviti nešto zanimljivo. Siguran sam da će Jennifer sigurno gristi laktove. Savršeno. Uzimat ćemo i lijepiti komadiće diskove na globus. Wow, to je sjajna disko kugla. Sad je atmosfera zabave uvijek sa mnom. Da, a za preostale dijelove diskova napravit ćemo ukras za zid. Super! Moja soba sjaji. Sad je vrijeme da upalim glazbu i zabavim se. Biće prilično glasno. Što se događa? Oh, wow. Hajdemo posjetiti Mary. Bok, došli smo vidjeti što imaš ovdje. Prilično je cool. Što bi još mogao smisliti? Oh! Ideja. Što kažete na cool kutiju? Kako ipak su sjajne ove žarulje. Što? A sada ću napraviti žir. Možete li Word? Savršeno. Sjajna svjetla su spremna. Samo treba to staviti okolo. S čim je opet smislila? Ako ugodno. Kako je super moja kuća. Ciao, to we're out. We're here straight. Ajde. Trebamo da sve ovdje blista. Ne gore nego kod mojih susjeda. Da, upravo ono što trebam. Savršeno, radi. Ovo je za tebe. Hvala ti puno. Oh, wow. Kako super. Bolje nego tvoje, zar ne? Oh, što se događa? Oh, ne. Ovo je vatra. Imamo aparat za gašenje požara. Mi ćemo... Iznesi sve ovdje. Ne brini, Jennifer. Sve je pod kontrolom. Gotovo. Ali moja kuća uništena je. Oprosti, Jennifer, ali uvijek možemo ostati u mojoj kući. U redu, idemo kod tebe. Ovdje je isto super, zar ne? Da, jako je lijepo. Eto, upoznaj moje plišane prijatelje. To mora biti za mene. Eksplozija. I evo vaše narudžbe. Puno hvala. Sretno. Malo je teško. Što si je kupila? Što? Kupila sam si novi krevet s tvojim novcem. Idem ga sada sama sastaviti. Što? Samo ja? Samo? Izađi iz kutije. Evo. Hvala vam. Stani, uskoro ću imati odličan krevet. Super, novi krevet. Biće kao tajna soba. O, da! Pričekaj da vidiš konačni rezultat. Dobro. Što? Hej! I ja želim jedan. Onda ću i ja kupiti sebi novi krevet. To je za mene! Moramo to učiniti. Molim te, uđi. Evo tvojeg novca. Napravi mi najcool krevet na svijetu. Posudio! Jedan potez i sve će biti spremno. Ovo je nevjerojatno!
Sviđa li ti se? Da, odličan posao. Super, svi smo spremni. Potpuno okolo. Hajde, ovo van. Dobrodošli u Super. Stani! Gospodična je provjerila. Morat ćemo prekinuti. Super tajna je. Odmah je ispod vašeg kreveta. Dečki, vidimo se kasnije. Moj krevet je sad bolji. Tako je. Hitno trebam zavjese. Pričekaj minutu. Ovo će isto funkcionirati. Vrijeme je da ukrasim svoju tajnu sobu. Super! I sad mogu obojiti zidove. Izrezat ću cvijet od kartona. Super! Idemo dalje! Da, definitivno mi treba boja. I kist, naravno. Biće tako lijepo. Već znam to sigurno. Bojenje sredine žutom. A cvjetni latice bit će bijele. Što dobro. Radim to. I sve sam napravio. Super! Već izgleda bolje. Kakvo sranje krilo. Da, vidimo. Imam ovdje nešto smeća, ali... Čekaj malo. Možda možemo nešto napraviti od toga. Ne, nisam. Mrzim te. Gledaj! Ovo će biti tuš za moju savršenu malu biljku. Pa, i ja sam tako sretna. Da vidimo. Čarape! Sretan dan. Nisu baš svježe, ali mogu napraviti smiješnu krpu od njih. Super, bingo! Trava. Ovo je mnogo bolje. Daj mi minutu. Skoro gotovo. Nevjerojatno. Čekaj, znam. Daj mi sekundu i pretvorit ću to u kukutu. Ovo je tako cool. Ema! Kako ste, prijatelji? Jesam li to ja? Imam zabavu. Večeras. Bog, cure, dođite ovamo, Bog, cure. Bog, kako vam se sviđa moja nova soba? Tako je lijepa, Ema. Ne gledaj. Tamo što zašto plešimo? Tako zabavno. Nisam bila pozvana na zabavu. Pa nema veze. Organizirat ću svoju. Trebam ovaj cool znak i jednu bocu kaputa. Za mene si budala. Hvala. Toliko ih je ovdje. Mogu napraviti kult. Rasporedi ih na stol. Pričekaj minutu. Uskoro ćeš vidjeti čarobnu transformaciju. Super! Mogu staviti svog omiljenog medvjedića na to. Udobno se smjesti, prijatelju. I posluži se slatkišima. Vrlo su ukusni. Mimi! Ukusno. Mary ima svoju zabavu? Hej, moja zabava treba biti najbolja. Počnimo. Halo? Osiguranje. Dođite hitno. Imamo prekršitelje koji stvaraju buku. Doviđenja. Mir. Što se dogodilo? Prati me. Organizirali su zabavu i jako je bučno. Smeta mi. Jedan trenutak. Nemoj praviti buku.
Smiri se. Oprostite? Što kažeš da ti platim nešto novca? Što da radim? Čuvar mi nije pomogao. Moram ovaj problem riješiti sama i imam savršenu ideju. Napravit ću veliki balon, ukrasit ću ga s divnim diskovima, onda ću nabaviti odličnu disko kuglu. Vratio sam se. Skoro sam gotov. Pustite me da sve zalijepim na balon. Još nekoliko sekundi i... Vojila. Tako je lijepo. Sad je vrijeme da napravim malo buke. Prijatelju, plešimo. O, kako super. Idemo. Hej, bok Marija, možemo li se zabaviti s tobom? Wow, to je tužno. Ko je to? Što? Što se dogodilo? Što? Bojiš se miša? Ne boj se, mali. Ema te neće dirati. Dođi u moju tajnu sobu. Živjet ćeš sa mnom. Napravit ću ti kuću od kartona. Volim te. Čekaj malo. Hajdemo ovo napraviti. Onda ću napraviti zavjese od rukavica. Neću ni zaboraviti potpisati. Dobrodošao, moj novi prijatelju. Jesi li dobro tamo? Nadam se da ti se sviđa. O, kakva šteta što sam otjerala miša. I ja želim nabaviti ljubimca. Bok, hoćeš li mi pomoći? Oh, tamo su. Čudno. Nema nikoga. Tu si. Bok slatkice. Poznajmo se. Dođi ovamo. Ovo je tvoj novi dom. Lijepo. Moje ime je Ema. Dopusti mi da ti počešljam kosu. Želim da izgledaš jako lijepo. Dajem ti zlatni lanac. I to nije sve. Zlatna kost. Sviđa li ti se? Hej, što gledaš? Prestani. Ne to! Ajoj! Dečki, ne biste trebali svađati se. Ne! O, čekaj! Mislim da su postali prijatelji. Pa, i mi smo. Hura! Smo dobri momci. Dakle, još moramo naručiti boju. Daj 5. Oh, evo dostave. Tko je tamo? Paket. Dobar dan. Slijedite me. Ovdje. Super. Puno vam hvala. O da, cure. Ovo trebamo. Idemo. O da. Nisi joj rekao. Kako to radi? Ovdje ću izbušiti sve. Wow, preteško je. Radi savršeno. Izmjerimo to. Raditi. O da, simmer! I evo stepenica do drugog kata. Cure su bile baš super graditeljice. Pat, žuti okvir sam ja. Još 3! Zeleno! Plavo. Crveno. Cijela kanta boje. Žuti sprej. I ja imam valjak. I imam da. Neuredno je. Mrlje od krvi. Na posao. U redu.
Moramo promijeniti sve što je ovdje žuto. Ovdje! Smajlić. Lice. I sad je to. Sve je mlado. Moj omiljeni. Boja. Izvoli, Kanta. Sekunda. I gotovi smo. Staklo, kako ne bi... Zaprljati se! A sada radimo s kistom. Evo. Cijela soba je moja omiljena boja. Pa idemo s valjakom. To je to. Sada je sve zeleno. Hej, cure, idemo super. Točno. Trebamo ju ukrasiti sobu. Što imamo ovdje? Da. Oh, tako prekrasno cvijeće. Uzet ću ga sve. Da, a sada ću ga baciti na zid. Wow, kako je lijepo ispalo. Što još ima? O, jastuci. Pa, nigdje bez njih. Sada imam mekšu stranu. I evo gospodina Dag. Nemoj mokriti! Što radiš tamo? Britney je ukrasila sobu. Soba! Meni ne bi škodilo. A evo moje kutije. Oh, mi trakicu. O Bože! To nam treba. Što? Ispao je tako dobar uzorak, ali ovaj pamuk će proći za Clara. Bit će potrebno upravo prefarbano. Idemo na to. Wow, sjajno! Kožni vilaj. Kao da sam stvarno u oblacima. Kako je to super! Pa, samo sunbat nedostaje. I ja ga imam. Pozdrav od Hagi Wugija. Vrijeme je za par fotografija. Što? Ona je ukrasila. Oh, i ja to želim. Ko ne? Što ja ovdje imam? O, sat! Sjajno! Iako ne, možda ovo? Nema šanse. Ili ovo? Sjajno. Ogromne usne? I nešto trepavica. Prekrasno. Moja stolica je vreća. Nema ništa udobnije. Sada ćemo se odmoriti s našim prijateljima. Pogledajmo što je u kutiji. Oh, prostirka napravljena od biljaka. Ukrasit ću zid s njom. Prekrasno. A ovaj će izgledati sjajno u sobi. Što je ovo? Moramo ga napuhati. Oh, wow! To je bilo teško. Ali napuhana stolica je spremna. Možemo malo odrijemati na njoj. Pogotovo s ovim penjačem. Hej, cure! Upoznajmo naše plišane prijatelje. Tako su slatki. Nevjerojatno. Tako si sladak, gospodine Kornjačo. Kako je dobro što te imam. Hej, u redu. Mislim da sam smislio nešto. Nešto? Uđi u auto. Jesi spreman? U redu. Onda gaz do daske. I idemo. A sad nazad. Da, dobro. Hej, ptičica, pogledaj. To je jabuka. Reci jabuka. U redu. Leptir. Reci leptir. O, što je to? U redu je. Bok, riba. Kako ti se sviđa paket? Mislim da će ti se ovaj akvarij više svidjeti. Hej, gdje si se sakrio tamo? Šušu, evo te. O, pilići, tako ste preslatki. Jednostavno vas obožavam. Pa, je li moguće biti još slađi? Idite se igrati jedni s drugima, toliko vas volim, riječi to ne mogu opisati. Vi ste najdivnija bića na svijetu, zdravo moje bebe, predivni ste, pogledajte ih. Hej, hej, hej. Dakle, evo broja, Bog, jak, kako je moja narudžba, kanalizacija.
Pa izgleda da su ovdje... To je definitivno dostava. Dobar dan. Evo hladnjaka. Hajdemo brzo u sobu. Što je ovo? Savršeno, ali što je unutra? Da. O, toliko bombona! Julie, odgovaraju li tvojoj boji? Ne. Naravno. Izvoli, posluži se. Spreman sam. I ja ću uzeti neki Kit Kat. Wow. Ukusno? Što? Hej? Hej! O, da, crvena je tvoja boja. U redu, izvoli. Uživaj u obroku. Sve je sređeno. Evo Skittles. Što? Ne. Dakle, kao da te nitko ne gleda. O, ne! Bok, Tina! U redu, uzmi. O, ovdje nema ništa. Mogu li ga protresti? O, jedan bombon. O, samo jedan. Da, to je super. Mjac! Volim Kit Kat. Ukusan je. Dakle, svi slatkiši su ovdje. Da, baš je super. Gubimo u foku. Pa, barem ću dobiti ovo. Oh, da, idemo. Što? O ne, ostao sam bez baterije. Što da radim? U redu, kutija. Što imamo ovdje? Ekran. I PlayStation za njega. Kreni. Sjajno. Hej, Julie, Idi ravno tamo. želiš li igrati sa mnom? Super! Dođi dolje u moju sobu. Evo ti joystick. Uključujem ga. Sada možemo igrati zajedno. Hej, mogu li poći s vama? Što? Oprostite, djevojke. Ima samo 2 joysticka? O, stvarno? Pa dobro. Oh, ja imam kutiju. Ima ekran i podlogu za ples. Hej, Tina, pogledaj. Fora, zar ne? Hajde da sve razmjestimo. Uključit ću ekran i idemo. U redu. To je to! Ponovi za avatarom. Čini se da nam ide dobro. Jesi li prije igrao ovu igru? Pokaži mi što možeš. Čini se da se dobro zabavljaju. Hej, cure, možemo li i mi s vama? Možemo li se zamijeniti? O da. Da! Hurra! O, da! Dugo sam sanjao o plesu. Upali to, Julie. Idemo. O, da! Tina, super ti ide. Sad ćemo pobijediti sve. Da, definitivno smo rođeni za Je li ples. vam se svidio ovaj... Nije sve fair. Dostavljač je došao k meni. Sad je sve u redu. Dobar dan! Ovo je vaša narudžba. Hvala vam. Odlično. Pa, dobio sam paket sa svime što mi treba za sobu. Malo je teško. Ups, trebam drvene daske i... O Bože. Upao sam u kutiju, prijatelju. Dobro sam. Imam potpuno novu paletu ovdje. Super, ima bušilica. Da li opet dobro sam? Krenimo. Idemo. Savršeno. Nastavljamo dalje. Izvrsno! Trebam samo popraviti slomljeni krevet. Pogledaj što sam napravio. Mogu si napraviti sobu kao što je ova, ali s nekim zlatnim stvarima. O, evo dostave. To je za mene. Tako brzo. Opusti se. Pa. Počnimo stvarati moju savršenu sobu. Nevjerojatno. Pogledajte zlatne detalje.
Pogledaj ovog medvjeda. U redu. Vrijeme je. Idemo. Pa, gospođice, pogledajte svoju sobu. Savršeno. Bolje je ovako. Hvala vam. Hvala vam, ljudi. Doviđenja. Pa, kako ti se sviđa moja nova soba? Ovdje je tako prazno. Definitivno trebam dodati nešto unutrašnjosti. Smislila sam nešto. Trebam zavjese u duginim bojama. Čekaj. I ovo će poslužiti. Sad ću ukrasiti svoju sobu ispod kreveta. Za početak pričvrstit ćemo zavjese da bude lijepo. U redu. Sada je vrijeme da ofarbamo zidove. Imam sjajnu ideju. Izrežimo neke oblike od kartona. Napravit ću cvjetni uzorak na zidovima. Super. I evo moje boje. Imam bijelu i žutu i kist. Hajdemo ukrasiti moj zid. Biće tako lijepo. Pa. Gotovo je. O, pogledaj to. Osranje! Da vidimo što je u mom noćnom ormariću. Vau! Imam toliko mnogo štapića za sladoled. Pala mi je na pamet ideja. Mogu si napraviti drvene police. I imat ću tamo svoje prekrasne biljke. I svoje origami igračke. Da vidimo što još imamo ovdje. Malo smrdljivi pupoljak. Poslužit će. Čekaj, još jedna ideja. Pogledaj koliko čarapa imam. Uvidi ih zajedno. Pogledaj, sada imam tepih. Pa, pomalo je malen, ali poslužio je. 3, 2, 1. Čekaj, imam proljetnu krpu. Napravit ću si viseću mrežu. Biće definitivno super ležati na njoj. Vežem je ovdje i ležimo. Praktično! Britney bok! Oh, grozno! Djevojke, bog! Tako ste lijepe! Dođite kod mene u novu sobu. Jesi li to ti? Tako brzo! Wow, gosti, uđite. Dobrodošli. Dođi u moju nevjerojatnu sobu. Bok! Hajde, Julie. Ona definitivno nije dopuštena ovdje. Moj! Tako si cool. Hajde da se družimo do jutra. Pa, ne trebam ove djevojke. Zabavit ću se sama. Idem nešto napraviti. Uzimam znak. Boce od Coca-Cole. Toliko ih je. Uzeti ću sve. Hajde da počnemo stvarati nešto cool. Ovo smeće čini odličan stol. Da vidim što imam u ruksaku. Moj medo. Star je, ali je najslađi medo na svijetu. I imam malo slatkiša. Britney to nema. Što? Ne može se zabavljati. Cure, pjevajmo. Toliko buke, nisi jedina koja ovdje živi. Zvat ću osiguranje. Pa, bučni susjedi. Čuvaru, zdravo. Evo ih. To ovdje stvara buku. Susjedi se žale. To ne možeš učiniti. Cure, ja ću se pobrinuti za to. Prijatelju? Možeš kupiti čepiće za uši. Žao mi je. To nije pošteno. Što misliš po time? Nitko mi neće pomoći, to je jasno. Pazim na sebe, imam svoju zabavu. Napušem balon i napravit ću si disko kuglu. Biće jako lijepo. Pogledaj ove sjajne stvari. Uzmi to. Zalijepimo ih na moj balon. Ne mogu to učiniti. Sve sjaj. Ova djevojka priređuje zabavu. Što?
Idemo. Što? Moj prijatelj? Što? Oh, to je samo mali miš. Tako je slatko. Uzet ću ga za sebe. Živjet ćemo zajedno. Sada će biti moj kućni ljubimac. Zvaću te Miki. I napravit ću ti kuću od kartona. Spremno. Ukrali smo! A sada trebamo ukrasiti tvoju kućicu da bude još udobnija. Nije loše staviti zavjese na prozor. Tako je lijepo. O, ona je nabavila miša. Ja nemam nikoga. Moram si kupiti ljubimca. Pitat ću tatu. Evo ga. Halo. On je lud! Uhvatite te pse! To je za mene. Pa, kakva divna princeza. Dođi ovamo, dušo. Pokazat ću ti tvoj novi dom. Dopusti mi da ti počešljam krzno, draga. Ti si najslađi pas na svijetu. Definitivno ti treba nekoliko dodataka. Zlatna kost. Wow. Je li Mickey the Pals zaljubljen u princezu? Kako sjajno. Oboje je uzajamno. Kej, što radiš? Princeza, ne. O ne, Mickey Mouse. Kakav slatki par. Djevojke, trebale biste biti prijateljice također. I evo moje omiljene škole. Pa, evo nas. Kakva noćna mora. Sve je pokvareno. Što ćemo ovdje raditi? Odvratno. Poplavili su sve madrace. Ne želimo ovdje živjeti. Pogledaj koliki ogroman žohar puzi po mom krevetu. Oh! Znam što da radim. Izbacit ću sav stari namještaj i naručiti novi. Imat ću novu sobu ovako. Točno. Napravit ću cool sobu. Vidi. Shvaćam. Kako je svjetlo? Osjećam da ću oslijepiti. Drži svoj obojni prostor podalje. Ja ću napraviti jedan. Ovako. Malo mračno. Dobra ga, zatvori to. Stylish. Kupit ću puno cool stvari. Netko zvoni na vrata. Otvorit ću. Sigurno je ovo moja narudžba. Molim vas, uđite. Moje police. Dobar dan, dođite ovamo. Tako sam sretna. Kakve prekrasne svjetleće police. Koliko stvari može stati. Je li to u redu? Krevet je spreman za mademoiselle. Igračke su također postavljene. Nisam mogao dobiti. Kako je ova kutija? Završni dodiri. I tu je. Preostaje za ribu i ruku portreti. Sada je spremno. I jastuci na krevetu. Super. Hvala. Bok, vi ste divni majstori. Sada je ovo stvarno moja prekrasna soba. Da, sretan sam. Prestani već jednom. Ja sam u svijetu boja i dobrote. Naoružat ću se ljepljivom trakom. I sve ću napraviti sam. Moramo označiti teritorij. Što je to? Ne ulazi na moj teritorij. Kokoš, donesi mi kutiju. Požuri. Imamo puno posla. Napokon. Skini poklopac. Dakle, što imamo ovdje? Odlično. Crna. Što vam treba? Što ona radi? Ovo ću zasad baciti ovdje, prijatelju. Trebam ovaj. Kente, uđi u kutiju i uzmi bušilicu. Sada ću sve izbušiti. Ovaj će poslužiti. Zupčanik. I još jedan. To je sve. Ja sam pravi majstor. Krevet je spreman. Daj mi cijeli građevinski klamerica. Sad ću napraviti nadstrešnicu na krevetu. Trebat će par minuta. Briljantno. Sada dekoracije. Uzet ću komade kartona i zalijepiti ih na zid. Tamo. Imat ću crno svjetlo. Zalijepit ću ga i na zid. Ruko, dođi ovamo. Idemo. Što radiš tamo? Zaglavila? Ruka! Moram te izvući odande.
U redu, snaći ću se sam. Uzet ću ovo i pričvrstiti na bazu mog tmurnog zida. Dakle, meki zid, posljednji komad. Ali nešto očito nedostaje. Amen. Što? Ruka? Dobro razmišljaš, Ruka. U pravu si. Trebam sprej. Bit će lijepo. Pomozi mi obojiti zid i učinimo sve crnim. Idemo dalje. Sivi oblaci podižu raspoloženje. Zavjese? Prekrasne. Kako strašno! Malo dekora. Prekrasna crna stvar. I globus. I ovdje ću objesiti svoju tmurnu ljuljačku. U redu. Sretan sam. Što? Grozni zvukovi. Ne čujem glazbu. Moramo vidjeti. O, srijeda svira. Onda ću uzeti svoju kuglu i mikrofon. Da, prekrasan ružičasti mikrofon. Pjevat ću svoju omiljenu pjesmu. Sad ću sve postaviti i la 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 na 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 na. Ako glasno. Što je tamo? Znam kako ukloniti smetnje. Oh, obožavam to. Što se događa? Plesat ću svoj omiljeni ples, Bully Me Once. Znači, to je razlog? Pa, pričekaj trenutak. I ništa me neće zaustaviti. Što? Zašto je tako svjetlo? Razočaranje. To je to. Ruka, nešto se mora učiniti. Što? Kej, ne diraj polugu. Neću ti dopustiti. Pusti ruku. Ostavi ga na miru. Ruka je pala u akvarij. Utopit će se. Što će se dogoditi Smiri se. s njom? Iza tebe sam. Što je? Je li živo? Prestani paničarit. Nije se utopilo. Sada ću to izvaditi. To je to. Drago mi je da je ruka na sigurnom. Navlažio sam ruke. Kaj zgodna Rubikova kocka. Uspio sam riješiti, prijatelju. Želiš nešto jesti? Mislim da ću naručiti nešto ukusno za jesti. U redu, savršeno. Stići ću ubrzo, ali u međuvremenu... već smo to donijeli. Dakle, moja narudžba. O, Bog, dođi k meni, molim te. Stavite moj hladnjak ovdje. Hvala vam. Doviđenja. Što se ovdje događa? Tako zanimljivo. Tako cool ružičasta boja. To je sve što sam naručio. Divne marmelade i sada ću ih uživati. Tako ukusno, slatko. Oh, ja sam gladan. Umoran sam? Ruka, trebam jest. Donesi mi nešto. Što nosiš tamo? Što je ovo, Ruko? Nadam se da je sok od rajčice. Hvala vam puno! Nije loše. Nije loše. Tako ukusno, kiselo i začinjeno. Led. Upravo ono što trebam. Izvrsno. Živjeli? Vidiš, slatke oči su baš kako treba. Mislim da ću sada igrati. To je na vrlo tmuran način. Pogledaj. Što? Zašto nisam? Hvala ti. Volim oči. Završio sam ovo. A sada ću uzeti tvoje. Hej, znam da me plašiš. Izveo sam ti šalu. Pa dobro, to je u redu. Nije smiješno. Usput. Wow, sad imam sve za disko. Disko kugla je tako fora. Plesat ću do jutra. Daje toliko svjetla. Wow, objesit ću ga ovdje. Baš elegantno. Ovo je moja prekrasna lampa. Stavim je ovdje. I malo svjetla. Upalit ću je i... Imam super disko. Bog, prijatelji, imam nove stvari kod kuće. Pogledajte što sam donio. Dođite na moju zabavu. Zabavite se. O, vrata. Tačim.
Moji prijatelji su već došli. Pogledaj kako je ovdje super. Idemo se slikati. Oh, imam kristalnu kuglu ovdje. Možete plesati. Super! Objavimo fotografiju na društvenim mrežama. Prava zabava s plesom do iznemoglosti. Što se tamo događa? Strašno je. Ali hajdemo to pogledati. Što nas tamo čeka? Još nekoliko koraka i... Što trebate? Je li to duh? Idemo van! Radije bih pobjegao. Oprosti što smetam. Imamo gledalo i cool ružičasti ruž. Idi na... Stavi šminku. Da, puno ljepše sada. Ti što radiš? Pišeš li? Fretboard? Pomoć! Sladak si. Jesi li ozlijeđen? Ideš li kući? Moram završiti svoj roman do roka. Nije ostalo mnogo. Još par poglavlja. I možeš ih poslati izdavaču. Ruke, maknite se od meni. Što ti treba? Hajde, pogledat ću. Ne, Hunt. Nemam sada vremena. Pusti me na miru. Idi u šetnju. Koje cool svjetle sjene. Pa, što ima? O, ruka. Što se dogodilo? Ruka! Moja kosa! Što se tamo događa? Pa, stalno mi odvraćaju pažnju. Opet te šale, Ruko? Moramo to zaustaviti. Dođi ovamo. Sada ćemo te staviti u kavez zbog tvog ponašanja. Ne možeš to učiniti. Odupireš se? Hajde. To je to. Sjedit ćeš ovdje dok se ne popraviš. Nemoj pustiti van. Molim te, tako je lijepo. Žao mi je zbog njega. Izađi! Dođi ovamo k meni. Pustit ću te van. Nećemo ga više letiti. Slažeš se? Savršeno. Ja sam Curl. Hvala puno. Ostavite me na miru. Ti si... Dobro, hvala. Zašto ste vi bili ovdje? Bok, evo tvoje novce. Da vidim što sam dobio. Super! Wow, ogromne daske. Dobro, pazim. Izgleda kao dio mog kreveta. I bušilica. To je tako cool. Idemo van. Super! Imat ću najljepši krevet ikada. Postoji razlog zašto me tata naučio koristiti alate. I sada, skoro sam gotov s sastavljanjem. Možete vidjeti? Nama se sviđa loše. Wow! Što? Nema šanse da taj siromašni ima bolju sobu od moje. Naručit ću si i ja sobu iz snova. Oh, evo moje dostave. Dobar dan, evo vašeg novca. Soba je niz hodnik, 3. vrata. Čekam najbolju sobu. Vidiš, Marija. Moja soba je gotova za samo nekoliko sekundi. Samo pazi na moje igračke. Jako su mi drage. To mi se jako sviđa. Da, to je Bolje? Prekrasna ružičasta. Cheers, super, hvala skele. Ako si ovo video, preplatite se. Vidimo sljedeći put, bok! Pa, čao. Moja soba je sređena i spreman sam živjeti ovdje. Moja soba izgleda pomalo prazno, ali imam sjajnu ideju. Trebam te duge zavjese u duginim bojama. Čekaj, ovo će izgledat lijepo u mojoj sobi. Moram ukrasiti zidove i smislila sam sjajnu ideju. Eto ga! Imam nešto. Moj ruksak. Pogledaj, tu su slova i karton. Mali slatki vuk. Sad mogu napraviti kalup za cvijet.
Moram na WC. Boja? To ću sada raditi. Bojati sve zidove. Hajde da upotrijebimo moj omiljeni kist. Vidiš, nije tako teško i izgleda puno bolje. Sviđa mi se. Što se ona nada s tim cvijećem? Još jedna super ideja! Što je ovdje? Prazni štapići od sladoleda. Oni će biti odlična polica za razne cool stvari. Sjajno! Moja soba već izgleda bolje. Ali što je sljedeće? Jupi! O, čarape! Trebamo više njih. To je mnogo bolje. Pogledaj kako su šareni i cool. Mladi? Nešto nedostaje. O, da. Napravit ću ogroman tepih od svojih čarapa. Super! O, malo je ukočen. Bingo. Postaću navika za cijelu sobu. Osiguravam ga tako da bude super sigurno. Bok, Ema, što... Nema pozdrava. Hej ljudi, dođite me posjetiti, hajde, eto ih, ovdje sam raspoložena. Zdravo, Rachel i Jessica. Želim da upoznate moju siromašnu susjedu Mary. Pa, ne morate se pozdravljati s njom. Pustite da vam pokažem svoju cool sobu, družit ćemo se. Sjajno. I Mary nije dobrodošla ovdje. Nemoj ni prilazit mojoj sobi. To! Idemo. Dobro. Naći ću nešto što ću raditi bez tebe. Wow! Taj znak izgleda kao nešto što mogu iskoristiti. Uzmimo ga. U redu. Što još imam ovdje? No, tableto. To je Doviđenja! Trebat će mi to. Evo me, opet kod kuće. Moram ovdje staviti boce kole. Koristit ću ovo kao stol. A na vrh toga ću staviti svog malog medvjedića. Naravno, malo slatkiša, tko ih ne voli? Što? Zašto je ona sretna? Hej, cure, sada uključujemo karaoke na maksimalni mod. Što? Glasno! Znam što trebam učiniti. Oh, izluđuju me. Osiguraj to. U redu. Molim te, pomozi mi. Moj cimer ima predugu zabavu. U redu. Odmah ćemo ovo riješit. Što radite, djevojke? Ne smijete pravit buku. Što? Žao mi je, ali ne mogu ti pomoći. U redu. Smislit ću to sam. Bingo! Imam ideju. Imam balon. Napuhajmo ga i pričvrstimo za strop. Emini prijatelji će htjeti doći kod mene. I disk bi također bio cool reflektirajući komad. Bit će savršen za moju disko kuglu. I malo glasne glazbe. Zabavimo se, Medo. Juhu! Wow! Što se događa? Još jedna zabava? Oprosti, prijatelju. Idemo do tvoje cimerice. Bok, Mary, idemo plesati. O, ostavili su me. Kakvu lijepu manikuru imam. Oh, što je to? U redu, sad ću shvatiti što je to. Oh, kako je slatko! Zadržat ću ga. Zapravo sam htjela kućnog ljubimca da mi ne bude dosadno. Čak znam kako napraviti cool kućicu od kartona. Izrežimo dijelove i napravimo sjajnu kuću.
Definitivno ćeš trebati zavjese za prozor. Imaćeš bedž. Bićeš Miki. Netko je u kući, dušo. Sada si moj najbolji prijatelj. Tako slatko! I meni treba ljubimac. sretno je. Idemo smislit nešto. Trebam najslađeg ljubimca na svijetu. Oh, evo mog novog prijatelja. Gdje je prijatelj? Ova slatka kraljica svih psića. Bićeš Phoebe. Ja sam tvoja nova vlasnica. U redu, počešljat ću ti dlaku da budeš lijepa kao ja. I mogli bismo koristiti par modnih dodataka. Vau, izgledaš kao $1.000.000. Evo tvoje poslastice. Pojedi, djevojko moja. Je li Miki stvarno volio Phoebe? To je puno ljubavi. Ne možeš to učiniti. Oni trebaju biti zajedno. Phoebe, nećeš ići tamo. Moja Miki stvarno voli svoje kućne. To je smiješno.